Evo nas u salonu Grand Soleil 52 LC. Long Cruise, zbilja je takav ogroman salon. Ovdje je mjesta za izvalice na svakom putu, pored ovog velikog separeja oko stola koji se naravno može otvoriti. Imamo dvije fotelje uz navigacijski stol. Kuhinja je stvarno krasna, dobro organizirana. Ima klasični plinski štednjak sa pećnicom na gimbalu, tako da neće smetati kad se brod nagne i ljulja. Za to je dobro napravljeno i to što se možemo nagnuti na ovu stranu ili na drugu stranu, ovisno kako se brod naginje. Cijele radne površine imaju lijepi obrub, tako da stvari koje su gore, recimo daska za rezanje i slično, neće padati sa broda. Dobro organizirano sve je tu nadohvat ruke, od ormarića do spremišta za otpad, rezervnih padela, posuđa i ostalog, tako da stvarno jedna komotna kuhinja. Kabina u provi je jako velika, prostrana, sa obje strane možemo prići krevetu, dakle nema prelaženja sa dna kreveta. S obje strane ima još mjesta za pospremanje stvari ispod kreveta, gore okolo u ormarićima, zatim tu u ormaru na ulazu. Dva krila ormara, stvarno puno mjesta ima za pospremiti, isto i dole. U velikoj prostranoj kupaonici imamo izdvojenu walk-in tuš kabinu. Dakle, ovo kad se zatvori nema špricanja, milina. Kabina u krmi je također vrlo prostrana. Ovdje ima dovoljno mjesta za dvije odrasle osobe za komotno spavanje, nema naguravanja. Tu je praktična foteljica za preslačenje, veliki ormar za stvari. Ono što se vidi da su radili na detaljima je što čak i ova sa strane ladica ima poklopac sa amortizerom. U ovoj kabini ima praktična stvar da se dupli krevet može zapravo lako pretvoriti u dva single ležaja, tako da se izvadi središnji dio, što je pogodno kad na brodu borave osobe koje nisu bračni par. Kupaonica za obje stražnje kabine nalazi se u lijevoj strani. Odmah kad se uđe zapravo smo u tuš kabini koja ima jednu odličnu stvar, a to je mjesto za sušenje jakni i ostalih mokrih stvari za vrijeme nevremena i sličnih nepogoda. Zagušivanje je to?